And we can compare inside our bed. Stay under the covers. May this long night last. Kada trebamo opuštanje, prvi izbor nam je uvijek Chang Thai. Skriva se ovdje komadić Tajlanda, što je vidljivo po samom uređenju, ali i po masažama koje nude. Chang Thai centar nudi usluge tajlandske masaže. Uglavnom sve masaže koje imamo u ponudi nisu klasične taj masaže koje tu na tržištu, nego svaka sadrži nešto tajlandsko, ali sad ima vrsta jačih masaža i više opuštajućih. Imamo znači uljnu koja je više opuštajuća i imamo tu tajlandsko sa kombinaciju sa uljima. Svaka masaža se može koristiti u paru, imamo dvije sobe za masaže u paru, možete neki paketi koji imamo su ta tajlandska tradicionalna uljna masaža i tajlandska sa uljima. Chang Thai za svoje klijente svaki mjesec nudi i posebne pogodnosti. Ovaj mjesec je na akciji tajlandska tradicionalna baš masaža, ona je baš za da si vratite energiju i top, tako da smo nju odlučili ovaj mjesec staviti. Masaža od 60 minuta, u trajanju od 60 minuta je na 10% popusta, u trajanju od 90 minuta je na 20% popusta. A budući da je prosinac vrijeme darivanja, slijede nam brojna blagdanska iznenađenja. Na našim društvenim mrežama ćemo imati razne nagradne natječaje kroz 12. mjesec. Također, znači, svi naši klijenti mogu kupiti poklon bonove koji su neki idealni poklon za njihove najbliže. I pred kraj mjeseca ćemo još imati vjerojatno neke akcije sa poklon bonovima. Svaki klijent će nakon Chang masaže otići potpuno relaksiran i s jednim malim znakom pažnje. Chang Thai je i ove blagdane dočekao spreman.